Nedavno su se u domaćim medijima pojavili navodi da Dalila Dragojević ima dete, tačnije čerku koju krije od javnosti, a sada i njena majka Emina Mujić odlučila da progovori o ovoj temi i otkrije da li ima unuku od čerke. Posljednjih dana čitavu lavinu komentara pokrenula je priča da je Dalili navodna čerka napisala pismo u kojem joj poručuje da je sanja svako veče i da joj nedostaje. Dok je na ovu temu pričala i nekadašnja učesnica parova Vesna Rivas, a Emina Muić na samom početku razgovora demantuje sve ove tvrdnje. Glupo je o tome uopšte pričati. Pročitala sam u novinama da postoji Dalilina čerka, ali to je laž. Demantujem sve priče vezano za Dalilinu čerku. Koja ne postoji jedna ogromna laž. Vesna vas budaleti na lupa gluposti isto kao sumnja i kao navodi gluposti koje veze s vezom nemaju. Nadam se da će Dalila iako je na sudu sa vesnom da je tuži i za sve ove laži. Pa i sama mina vrbaški koja je iznijela gluposti preulaska, a kada je ušla glumila mir i nema ništa protiv dalile onda je nastao haos, priča Emina i otkriva da je fotografija na kojoj je navodno Dalilina čerka zapravo sama Dalila kada je bila mala. Sliku koju mediji puštaju u javnost i predstavljaju devojčicu na njoj kao Dalilinu čerku je zapravo Dalila kada je bila mala. To je njena slika, a ne njene čerke. U zaključuje Emina Mujić. Komentarišite šta vi mislite šta je prava istina, a šta ne. I bacite subscribe za još novosti. Pozdrav.